Ja sam Igor Olbić i radim kao grafički dizajner za Državnu biblioteku Viktorije. Danas ću vam pročitati odlomak iz priče Čudesna sprava i zbirke pripovjedaka Baše slezove boje Branka Čopića. Moj djed Rade plašio se ne samo raznih životinja, zmija, držbenjaka i riba, nego je zazirio od mnogih sprava i mašina, od pušaka, termometara, vaservage itd. I pod kakvim izgovorom u našoj kući nije se smjela loniti puška, ni puna, ni prazna, ni pokvarena, ni rastavljena. Od pogleda na termometar djeda dobio vrtoglavicu, isto živilo mu se u stomaku, a od vaservage je zahvatao glavu kao od urokljivih očiju. Međutim, jedino je prema satu oduvijek imao neko posebno strahopoštovanje, gledajući u njemu tajanstveno biće koje živi svojim zagonetim životom, čistim i mudrim, kao kod kakvog drevnog pravednika. Nije ga čak volio ni u ruke uzeti, bojeći se da ga na neki način ne obesvesti i ne oprlja. Djedov rođak Sava, stari lopov, nikakva vjera, često bi se od toga dobiti iz djeda. Ma kako ti zaziriš od sata, kao da je pred tobom živi stvor, a? Pa da šta je nego živ, mirno kaže djed. Sam živ, zabezekli se Sava. Živ bogme je 10 puta mudriji nego ti. Iako baš nije bilo teško ispasti mudriji od Save, starčić uređno puše. Mudriji od mene, vidi ti njega. Da, da, u pol dana, u pol noći, kad god ti drago, samo ga otvoriš, a on ti cak, cak, toliko je toliko sati. Ehe, dragi moj, a ti ne znaš ni na koliko se mjesta šupalj, a kamo li šta drugo? Djed poučen digne prst. Prema jednom satu, brate Savo, ti si jedan obična bena. Da što sam nego bena, kod babi ti se peče rakija, a ja ovdje kod tebe džaba tupim zube. Iskreno priznaje Sava i diže se da pođe.